saberi se. Brzina. Ja sam brzina. Jedan pobjednik, 42 gubitnika. Gubitnike jedem za doručak. Doručak? Ček, možda sam trebao jesti. Pasao bi mi jedan sendvič. Ne, saberi se. Brzina. Ja sam brži od brzog, hitri od hitrog. Ja sam munjeviti. Ej, munjeviti, spreman? O, da. Munjeviti je spreman. I'm American made, but a large Chevrolet. My mama taught me how to ride. I was born in the South, sometimes I have a big mouth when I see something that I don't like. I gotta say it. Došli na Dajnoko 400. Ja sam Nenad Šajbica, pored mene je moj dobar prijatelj Ivica Kurbličko. Na polovici smo utrke koja bi mogla ući u povijest ovog sporta. Šajba, moj uljni tlak je skočio do krova. Ako ovdje bude još uzbuđenja, morat će me šlepati iz kabine. Bez brige, Ivek. Tri automobila izjednačena u bodovima na čelu su posljednje utrke sezone. A pobjednik ove utrke Ivice osvojit će nastop prvaka i pistonku. Ima li King snage za još jedan veliki nastup za pobjedu prije mirovine? King je već godinama zlatna koka Dajnaka. Može li im donijeti i zadnji piston kup? Na drugoj poziciji, kao i uvijek, nalazi se Chic Hicks. Kingov spoiler pred nosom mu je cijelu karijeru. Chic je mislio da je ovo njegova godina, da će napokon izaći iz Kingove sjene. Jedino što nije očekivao je... Munjeviti Juri! Ivice, mislim da to nitko nije očekivao. Klinac je u sezonu ušao kao potpuni anonimac, ali sad ga znaju svi. Hoće li biti prvi debitant koji će osvojiti piston kup i ugrabiti Dajnako? Legenda, prva pratilja i debitant. Tri automobila, jedan pobjednik.